Dobar vam dan, pratite vijesti Slavonske televizije. Na 6 obrađenih uzoraka u Osječko-baranjskoj županiji u posljednja 24 sata bilo su 273 pozitivna nalaza. 121 pacijent je hospitaliziran, 88 u KBC-u i 33 u Našicama, a 23 osobe su na respiratoru. 5 osoba je preminulo, izvijestio načelnik županijskog stožera Mato Lukić. Ono što je dobro u svemu ovome je da je prošli vikend evo na otvorenim punktovima Osječko-baranjskoj županiji došlo do znatnog povećanja cijepljenih prvom dozom, a samo prošli tjedan je ukupno cijepljeno 4289, s tim što je od toga prva doza 2777. Moram reći da je jučer sa radom počela i COVID ambulanta u sklopu Doma zdravlja Osječko-baranjske županije, i to u Reisnerovoj ulici 34B, u onoj zgradi Doma zdravlja. Ambulanta će raditi ponedjeljkom, srijedom i petkom u prvoj smjeni, odnosno utorkom i četvrtkom u drugoj smjeni. A u ambulantu se mogu javiti svi oni koji imaju tegobe, odnosno sumnju na koronavirus. Epidemiološka situacija prati se i na Sveučilištu u Osijeku. Čelnicima fakulteta i akademije dana je uputa da trebaju slijediti naputke i mjere Nacionalnog stožera civilne zaštite, a prema riječima rektora Vlade Guberca, autonomno je pravo svakog dekana da se obzirom na stanje na fakultetu donosi pojedine mjere. Trenutno se većina nastave odvija kontaktno. Neki fakulteti su djelomično prešli na online nastavu. Vježbe se uglavnom još uvijek održavaju kontaktno, dakle razvoj situacije u narednim danima će pokazati kako će dekani poduzimati određene mjere. Osječki osnovnoškolci i ovu školsku godinu imat će osiguran školski obrok. Grad Osijek iz proračuna je za to do sada izdvajao 3 milijuna kuna. Ove godine su se prijavili na dva nova projekta u vrijednosti od 1,5 milijuna kuna. Prvim projektom su iz gradskog proračuna uštedjeli 1 milijun kuna, a drugim u suradnji s Agencijom za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju osigurali su povećan unos voća, povrća, mlijeka i mliječnih proizvoda. Govorimo o dva nova projekta iz alternativnih izvora financiranja s pomoću kojih će grad Osijek dobiti 1,5 milijuna kuna, a samim time diče se i kvaliteta prehrane u osnovnim školama, te će biti uključene apsolutno sve osnovne škole na području grada Osijeka. S mjesecom studenim počeo je i Movember, a s njim i dani povećanog broja muškaraca s brkovima ili bradom. Radi se o globalnom pokretu u kojemu godišnje sudjeluje gotovo 2 milijuna muškaraca s ciljem ukazivanja na važnost borbe protiv raka, testisa i prostate. Kad se otkrije u ranoj fazi i jedna i druga bolest je jako dobro izlječiv, rak testisa skoro i do 100% samom operacijom. Najčešće u ranoj fazi ne treba nikakvo dodatno liječenje. Kod raka prostate slična situacija, odstranjenje, malo teža operacija, ali se u puno slučajeva bolest odstranjuje samom operacijom. U prevenciji najbitniji samo pregled kod raka testisa i kod raka prostate pregled kod urologa. Samo pregled testisa je jednostavna stvar koja se napravi praktički tijekom tuširanja, može se napraviti svaki dan, jel? Najmanje jednom mjesečno bi to trebalo napraviti prepipa testis, vidjeti postoje li nekakve kvržice, neravnine, otvrdnuća. Sport. Već 3 desetljeća Osijek je koljevka jednog od najdinamičnijih i najuzbudljivijih, ali najpopularnijih streljačkih sportova u svijetu, praktičnog streljaštva. Nositelj ove zanimljive discipline u gradu na Dravi je udruga za praktično streljaštvo Pampas, a koja je unatoč pandemiji već 27. godinu za redom na Osječkoj streljani prošlog vikenda organizirala međunarodno natjecanje KUP Osijeka. To je jedno od najstarijih natjecanja u IPSC u ovoj regiji. Trenutno imamo 35 natjecatelja. Natjecanje se sastoji od 10 IPSC staza, ukupno 200 metaka se koristi minimalno na natjecanju. Naravno da je ova epidemiološka situacija i sve oko toga utjecalo na smanjen broj natjecatelja, ali evo, uspjeli smo održati taj tradicionalni dio i je, zahtjevno je u svakom slučaju, prvenstveno zato što je sigurnost i inače nama prioritetna i evo, za sada ide sve.
I stigli smo do prognoze vremena. Sutra će biti djelomično sunčanih i oblačnih razdoblja. Puhaće slab do umjeren istočni i jugoistočni vjetar. Ujutro će biti između 1 i 5, a najviša dnevna temperatura od 10 do 13 Celzijevih stupnjeva. U četvrtak će također biti oblačnih i djelomično sunčanih razdoblja, ujutro ponegdje uz maglu, vjetar slab jugoistočni. Jutarnja temperatura zraka između 1 i 5, a najviša dnevna od 9 do 13 stupnjeva Celzijevih. Bilo je to sve u vijestima, hvala na pozornosti i doviđenja.